Wow, ovaj dijamant je tako lijep. Izgleda kao da ima neku vrstu mitske moći. Bojim se. Pa, pogledaj moju ljepotu. Zdravo. A ovo je moja princeza. Da, trenutak, imam nešto ovdje. Ovo nije obična torbica. Ovo je takva ljepota u njoj i hajdemo ukrasiti naš krov. Da. Što vi mislite? Zar nije stvarno lijep i sjajan? Wow, ne sviđa mi se ovaj prozor. Neka i ja to učinim lijepim. Svi prozori, zapravo. To mi je trebalo. Bella i još malo. U redu. To je jednostavno nestvarna ljepota, zar ne? Pogledaj kako sjaji. Wow. Dobro, pa što bi trebao izgraditi? Shvatio sam. Baš tako. U redu. Da vidimo što mi ovdje treba. Wow, hoće li to biti željeznica? Shvatio sam. Dopusti mi da ti pomognem. Krenimo. Dobro, prvo ćemo spojiti 2 željezničke pruge. Odlično sam to napravio, a sada je tu prekrasan krug. Pogledaj, imamo prekrasnu željezničku prugu ovdje. A sada stavimo naše princeze na nju. Idemo. Mislim da su stvarno sretni. Uspjeli smo. Oni vole... Radim roller coaster ovdje. Da, i imam nešto super lijepo u ovom loncu. Ovaj prekrasni, sjajni prah. I baš tako, cijelo remek dijelo će rasti. Samo pogledajte to, ekipa. Imam prekrasan labirint od rubina. I ovdje ćemo staviti škrinju s dijamantima i rubinima. Idemo, princeze. Morate pronaći blago. Stvarno sam sretan što vole igrati ove igre. Super! U redu, imam jedan kamen ovdje. Pogledajmo što je unutra. Neka ga razbijem. Wow! Sjajno je, zar ne? Neka ga stavim ovdje blizu drveta. A sada dodajmo nekoliko jastuka i ukrasimo prostor. I sada imate savršeno mjesto za odmor. Prekrasno je, zar ne? Wow, Bella. Volim svoj prsten. Ali ću ga koristiti za svoj paviljon. Baš tako. Stavimo to kao ukras i dodamo sve za moju prekrasnu lutku. Voliš li sve to? Znam da voliš. Moja princeza je također zadovoljna, ali neka samo nastavim. Vrijeme je da još više ukrasimo našu kuću. Uzimam ovaj rubin, stavit ću ga na 3. kat i pogledaj to. Puf i magija. Sve svijetli. I naravno, trebat će nam i stepenice. Neka ih stavim baš ovdje. Spreman? Ne mogu vjerovati svojim očima. Što? Sad ćeš vidjeti. Moja ljepotice, želiš li ići ovamo gore? Pogledaj kako sam sve lijepo napravila. Voliš li fontanu? Zar ne? I ja tebe volim, ali imamo još posla. Da, ti imaš, ali u međuvremenu ja ću raditi ovdje. Pogledaj ovaj prekrasni dijamant. Vrijeme je da i mi ukrasimo naše sobe. Neka stavim ovo prekrasno sunce na 3. kat, baš tako, i ukrasim ga prekrasnim zvijezdama i naravno... Prekrasna glazba. Wow, sjaj, tako lijepo. O da, upravo ono što sam željela za svoju lutku. Nadam se da ti se sviđa tamo.
Vidim da to činiš. Stvarno sam sretan zbog tebe. Hvala što cijeniš moj rad. Bog, trebaš doći ovamo. U redu, super. Hvala ti za ovaj prekrasan krevet. Stavit ću ga ovdje kao spavaću sobu. I pogledaj tu slatku macu. Evo ti, draga. Tvoj krevet je stvarno mekan, zar ne? Super, a sada ćemo trebati kamin, naravno, za udobnost. I sada imate prekrasan kamin, a općenito, naša spavaća soba je sjajna. Wow, je li ovo tepih? Ne diraj ga! I mogu li vidjeti ukrase? Tako si pohlepan. U redu. I onako ću napraviti svoju spavaću sobu. Dobro, ovdje je pozornica, ali to nije pozornica jer je to krevet. Imat ćemo nekoliko jastuka ovdje i nekoliko vaza s cvijećem. Sve potrebno za kuću s druge strane i naravno portret. Wow, sviđa li ti se? Nadam se da da. Pogledaj to, imaš sef pun dijamanata, super, jer imaš usisavač da sve to očistiš, nije li to slatko? Čekaj, što se ovdje događa? U redu, to nam ne treba, to je sve smeće. I pogledaj tu haljinu, to je prava bomba, izgledat će kao bomba u tome. Sada ćemo objesiti zavjese i neke druge ukrase i neke druge alate za ormar. Naravno, svi dodaci moraju biti tamo stavljeni. Nije li to sjajno, Doli? Sviđa li ti se tvoj ormar? Da, znam, to je sjajno. Hajde, pokaži nam, djevojko. Modna, pista, sjajno. Obožavamo te. Dopusti mi da napravim nekoliko fotografija. Za društvene mreže. Što radiš, Bella? U redu. Pogledaj to. Savršen alat da mi kosa bude još ljepša. Styler upravo ovdje. Sada polica za stavljanje drugih stvari za kosu, a sada ćemo imati kadu i tuš u obliku dijamanta. Želim popiti još malo. Tako sam umorna od svih ukrasa. U redu, sada ćemo uliti svu fantu u ovaj prekrasni bazen, baš tako. I naravno, ne zaboravite na ove prekrasne ribe. Dopusti mi da objesim girlandu ovdje na strop. Savršeno! Hajde, princezo, napravi novu frizuru. Wow, tvoja kosa je tako bujna i tako lijepa, voluminozna. Super, zar ne, Jennifer? Da, ali ne zaboravi na prvi kat. Što bismo trebali učiniti s njim? Imam ideju. Vrijeme je da uredimo ovu sobu s puno ukrasa za plesove. DJ stol, barska stolica. Super za zabave. I ne zaboravi na ove prekrasne čaše. Sjajno. Sada mi dopusti da ukrasim strop i djevojka za zabavu je spremna. Sviđa li ti se? Vidim da ti se sviđa. Super. Da, možeš tu lumariti cijelu noć ovdje. Cool glazba, cool raspoloženje i cool tea. Joj, glazba je sjajna. U pravu si. Napravit ću i glazbenu sobu, ali s nekim instrumentima. Neka stavim klavir upravo ovdje i stolicu također. Nekoliko stolica i stol i naravno mjesto za blagovanje. Naravno dodat ćemo još neke ukrase i prekrasan luster na stropu. Ti si takva ljepotica, moja Doli. Želiš li svirati i neku glazbu? Ide ti odlično, dušo. Da, naše lutke su postale prijateljice baš kao i mi. Jupi! Cool kuće, zar ne?
Ljudi, kako vam se sviđaju naše kuće? Molimo vas da napišete u komentarima što mislite o svakoj našoj kući. Koja vam se najviše sviđa? Svaka od njih je super jedinstvena. Imamo različite stvari i različite dekoracije, ali stvarno smo se jako trudili i naše lutke su ih obožavale. Mislim da smo napravili odličan posao. O da, dečki. A sada naše lutke imaju prekrasnu kuću. Različitim ukrasima. I toliko rekreativnih stvari vani također. I pogledaj Rubijinu kuću. Ovdje ćemo tu lumariti cijelu noć. A imamo garderobu na drugom katu. Daj... I odmoriti se na trećem. Napišite u komentarima koja vam se kuća najviše sviđa. Pretplatite se, molim. Ne zaboravite staviti like i reći svojim prijateljima da pogledaju naš video. Doviđenja. Je li vam se svidio naš video? Onda pritisnite taj gumb za like i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se kasnije.